Ja sam Irma Unušić, plesna umjetnica, pokretačica i voditeljica umjetničke organizacije Šum. Posljednjih 6 godina živim u Bjelovar u koji sam doselila iz Dalmacije. Šuma okuplja umjetnike i umjetnice različitih umjetničkih disciplina i osim plesnih predstava i radionica plesa, stvaramo različite umjetničke formate. Tako je nastao glazbeni album Brlog, čija je svrha kreativnim pristupom u radu s tijelom i glazbom preventivno utjecati na mentalno zdravlje djece. Moja posebna ljubav je stvaranje sadržaja za bebe. Ninabu je prva takva predstava, a za sljedeću godinu sprema se opera za bebe. Ja sam Irma i ovo su bila moja 3 frtalja, ili 3 kvarata.